Novi zakon o zaštiti životinja stupio je na snagu 2017. godine. Tim se zakonom propisuju odgovornosti i obveze fizičkih i pravnih osoba radi zaštite životinja tijekom korištenja, što uključuje zaštitu njihova života, zdravlja i dobrobiti. Osim toga, zakon određuje uvjete koji su potrebni za zaštitu životinja pri držanju, uzgoju, usmrćivanju, prijevozu, korištenju u znanstvene svrhe i sl. Aktivnim se očuvanjem prava životinja bavi Centar za zaštitu životinja i prirode KEJ. Ovu neprofitnu, nevladinu i volontersku organizaciju osnovala je Marijana Vidmar 2015. godine. Centar KEJ smješten je kod Popovača na obiteljskom imanju. Neke od aktivnosti centra uključuju izgradnju utočišta za životinje, pružanje smještaja životinjama do udomljavanja i sl. Dobivamo nekoliko desetaka poziva tjedno zasigurno o slučajevima gdje se životinje zlostavljaju ili zanemaruje. Međutim, isto tako bitno je naglasiti da ljudi moraju biti upoznati sa Zakonom o zaštiti životinja, jer puno puta će policija pokušati reći da se tu, ili policija ili nadležne institucije, da se tu ne radi o zlostavljanju. Znači, kad poznajete dobro zakon, kad znate o čemu se radi, onda će vas i ozbiljnije shvatiti i vjerojatno izaći na teren ako se pozovete na određeni članak ili odredbu koju mislite da se krši. Zakon o zaštiti životinja kao zlostavljanje navodi te ujedno zabranjuje usmrćivanje, nanošenje boli, patnje i ozljeda te izlaganje bolestima i strahu. Zabranjeno je i zanemarivati životinje s obzirom na njihovo zdravlje, smještaj, ishranu i njegu, obučavati ih za borbe i tako dalje. No što točno treba učiniti kada znamo da netko krši odredbe ovoga zakona? Znači, bitno je uvijek što više dokaza priložiti, fotografije, video, točno gdje se nalazi, o čemu se radi u situaciji i bitno je biti uporan u tome. Znači, nas puno puta ljudi zovu, kažu da policija nije htjela izaći na teren. Također na našoj stranici možete onda vidjeti kontakt kome se obratiti u tom slučaju kad policija ne reagira, jer moraju reagirati. I tu nažalost puno ljudi odustane od daljnjih nekakvih prijava. Centar KEJ bavi se organiziranjem edukativnih radionica i volonterskih akcija na temu zaštite životinja. Svojim primjerom potiču na promjene. Trenutno se u centru nalazi nekoliko vrsta životinja, a svi bi oni imali tragičnu sudbinu da ih Marijana nije spasila. Za svakog pojedinca ne mogu sad odabrati što je bilo najgore. U svakom slučaju svaki put kad naiđete na životinju koju se zanemaruje, koju se zlostavlja, koja je bila u nekim lošim uvjetima, koja je bila vezana na lancu, koja je gladna, koja nema sklonište, krov nad glavom. Mislim, to stvarno su sve jako ružne situacije. Ne mogu sad odabrati jednu koja je bila najgora, ali u svakom slučaju mislim da treba jednostavno početi educirati ljude na neki način da su životinje svjesna, osjećajna, živa bića i da tu ne trebamo praviti razliku. I onda ćemo ih možda moći bolje razumjeti, a samim time bolje i zaštititi. Jer ovako mi to samo gledamo kao neke vrste dalje od nas, volimo se ograditi od toga, sve dok ta individua ne dobije neko ime, dok to ne postane neki Miško, neki Medo koji završi na sudu, onda se možemo malo više zbližiti s tom situacijom i onda možemo shvatiti tu životinju kao individuu. Sad to trebalo malo proširiti i na ostale vrste i na ostale individue s kojima nismo svaki dan u kontaktu. Nadležna tijela državne uprave i tijela jedinica lokalne ili područne samouprave obvezna su razvijati svijest javnosti, a osobito mladih, o zaštiti životinja. No koliko to u praksi zapravo čine? Upravni nadzor nad provedbom ovog zakona i propisa donesenih na temelju njega obavlja ministarstvo nadležno za poslove poljoprivrede. Uz njih, policija je dužna pružiti pomoć prilikom provođenja ili izvršenja rješenja ukoliko se očekuje pružanje otpora. Iako zakon propisuje rigorozne kazne za njegove prekršitelje, ne možemo sa sigurnošću znati je li u praksi dobar kao i u teoriji. Mislim da to treba tek vidjeti krajem godine, s obzirom da su neki rokovi, evo sad recimo za mikročipiranje do 30.6. i za no-kill skloništa mislim da je do kraja godine. Znači treba nakon toga vidjeti hoćemo li imati neke povratne informacije da se nešto zaista dešava na terenu. Za sad, koliko ja znam, nemamo nekih povratnih informacija. Zakon sam po sebi ima puno pozitivnih promjena i bilo bi odlično kad bi se to realiziralo zapravo u praksi, ali to je najveći problem kod nas sa zakonodavstvom, što u teoriji je super, ali u praksi baš ne funkcionira, nažalost.
Svaki pojedinac može pridonijeti boljoj zaštiti životinja. To može biti učlanjenjem u neku udrugu, volontiranjem, udomljavanjem životinje, educiranjem, prijavljivanjem zlostavljanja ili zanemarivanja ili se jednostavno treba pravilno odnositi prema vlastitom kućnom ljubimcu. Tim ćemo radnjama životinjama uljepšati život te ih spasiti, a zauzvrat od njih primiti neizmjernu zahvalnost i ljubav.